izvesti od početka do kraja, a treće mogli su zaraditi. Nagrada nije zanemariva, ona je novčana, ona je doslovce u gotovini. Tako da je vrlo šteta. Ali nisu bili zainteresirani, nažalost. Mi imamo isječke... Jesu, ne, zainteresirani jesu. Nekoliko njih. Dobro, imamo isječke iz nekoliko filmova, pa ćemo i to vidjeti. Ne, to je sve pobjednički filmić. A to je sve iz pobjedničkog filma. A tko je pobjedio? Pobjedili su Splitska udruga studenata na čelu sa Krešimirom Budišom, koja je izvanredan filmić poslala, koji govori o tome kako jedan mladi čovjek dolazi na razgovor za posao, treba nešto operativno napraviti, nekakav dopis, tabelu i ništa ne zna. Dakle, to je tematika. Pogledala sam film i stvarno moram priznati da je jako dobar. Biće prikazani u subotu ili tako u Europskom domu. Svi ste zapravo pozvani, poštovani gledatelji, kada počinje program u subotu. U subotu u 19 sati. U 19 sati, dobro. I još samo jedna stvar na kraju koja, eto, ostala je za kraj, ali je jedna od najznačajnijih i dalekosežno najkorisnijih akcija. Vaša udruga je organizacija prakse i dodatne edukacije za studente i nezaposlene, prvenstveno ekonomskog usmjerenja. Jeste, to smatram da je zaista najkorisnija akcija. Ona je potpuno besplatna za sudionike. Studenti i mladi nezaposleni dok čekaju posao, umjesto da sjede po kafićima, gledaju serije, neka dođu na naše radionice i zamisao je da prvu grupu mi obučimo kako da drže stručne radionice, da nauče prenošenje znanja, prezentiranje i same stručne stvari koje su već slušali, ali bi mi povezali. Dakle, to su osnovna stručna znanja koja će im vrlo dobro doći da povežu i oni da sljedeće grupe uče, dakle da bude kaskadno. Zamislili smo, dakle, osim toga da bude retorike, da bude debate, da svaki sudionik ima zadatak da prati jedan portal, jedne novine, pa da međusobno diskutiraju, debatiraju o nekim temama, da posjećuju poduzetnike i cilj je da se mladi ili ti diplomanti upoznaju sa malim poduzetništvom, jer koji put imam osjećaj da žive u jednoj iluziji da smo jedna velika zemlja koja je prepuna General Motorsa i T-Mobile-a. Ne, mi smo zemlja u kojoj od 120.000 aktivnih poduzeća 70.000 su poduzeća bez zaposlenih, a 50.000 do 10 zaposlenih. Dakle, mi smo mikroprivreda. Gdje vam se zainteresirani mogu javiti? Mogu se javiti na našu na web adresu. Ima sve na internetskoj stranici. Na internetskoj stranici, jeste. Eto ga. Hvala vam lijepa. Puno sreće još u radu udruge. Nadam se da ćete na sljedeći put doći sa nekim malo boljim ipak rezultatima i sa boljim odazivom institucija. Ja se toplo nadam, pogotovo na ovu zadnju akciju, da će se sada masovno javiti i da... Hvala vam lijepa. Hvala vama. Kratki blok reklama, onda vas vodimo u Zagrebačko kazalište Lutaka. U emisiji Serbu Zagreb pogledajte o čemu se razgovaralo iza zatvorenih vrata na današnjem sastanku gradonačelnika Milana Bandića i predsjednika Skupštine grada Zagreba Borisa Šprema. Gledajte Serbu Zagreb u 18 sati i 45 minuta. Imali se Ivo Sanader razloga bojati za vlastitu sigurnost i zašto je bivšemu premijeru produljena tjelesna zaštita na još 6 mjeseci? Pogledajte večeras u TV Bujici. Gost Velimira Bujanca je general Mate Laušić, bivši šef osiguranja pokojnog predsjednika Tuđmana. No way that's possible. Nema šanse da se furam na mobilu kroz kvart. Ekipa Snimaj, reži, bježi, Romobili i vaš kvart. Četvrtkom u programu Otvorene televizije. Kvartovska avantura romobilima. Da se furam na mobilu kroz kvart. Filmovi u siječnju na Otvorenoj televiziji. Budite uz nas. Otvorena televizija. Slatko. Slađe. Najslađe. Slađe je. Najslađe. Nedjeljom pjevam samo za vas.
Sumnjam, poštovani gledatelji, da među vama ima netko tko nije čuo ili ne zna priču o Petru Panu. A ako slučajno ima takvih među vama, sljedeće su minute za vas. Isto tako i za one od vas koji se žele prisjetiti ove prekrasne priče, ovog prekrasnog junaka i osvježiti svoje pamćenje. U Zagrebačkom kazalištu Lutaka bit će premijera Petra Pana 22. siječnja. Dobar vam večer, gospodine Nikola Čubela, ravnatelju Zagrebačkog kazališta Lutaka. Dobro nam došli. Dobro večer, hvala lijepo. Eto, nakon Ježeve kućice, koja je jako dobro prošla, sada premijerno će biti izveden Petar Pan u Zagrebačkom kazalištu Lutaka. Prvi put je zapravo izveden na kazališnim daskama, ili tako? Tek onda je postao drama, odnosno priča. Da, to je inače nastala priča po romanu Berija, škotskog pisca, koja se inače i prvo pojavila na kazališnim daskama, pa tek onda su nastao i roman, pa je nastalo puno drugih i filmskih i kazališnih izvedbi i adaptacija, tako da je to inače poznato djelo. Mi smo to se odlučili da ga uprizorimo i povjerili našoj jednoj mladoj redateljici Aidi Bukvić i većina... Njemo prvi rad s lutkama, što ne? Ja mislim da ona prvi put radi sa lutkama, ali mislim da je to jedna vrlo talentirana i vrlo disciplinirana, odgovorna i kreativna osoba i da je izuzetno lijepo raditi sa njom sve ovo što smo do sada imali, pa takvo je raspoloženje dobro u ansamblu da zaista očekujemo jednu dobru predstavu i osjetilo se to i osjeti se ta atmosfera, tako da i svi suradnici njeni od scenografa gospodina Ive Knezovića do kreatora Lutaka Gordane Krebelj, pa do velikog ansambla kazališta Lutaka u kojeg čine Matija Prskalo, Luka Peroš, Marina Kostelac, Branko Smiljanić, Katarina Perica, Maja Nekić, Matilda Storić, Siniša Miletić, dakle gotovo svi veliki dio ansambla Zagrebačkog kazališta Lutaka. Mi smo velika kazališna kuća i zadovoljstvo je zaista raditi s tim ljudima i mislim da će to biti puni pogodak. Mi imamo 2 puta po 2 karte, poštovani gledatelji, baš za samu premijeru koja će biti održana 22. u 18 sati. Zovite, ostavite svoje podatke u režiji, karte će vas čekati ovdje na OTV-u Avenija Vukovar 68, dakle 22. u 18 sati. Što biste vi rekli, po čemu će biti pamćena ova hrvatska izvedba vaša Zagrebačkog kazališta Lutaka? Ja mislim zaista da su dramaturška obrada i dramaturg Marijana Fumić, zatim autor glazbe Damir Šimunović, redateljica Aida Bukvić, scenograf Ivo Knezović, kreator Lutaka Gordana Krebelj, jedna izuzetna ekipa